je katedrala Siloam. U ime Hrvatskog kulturnog društva Napredak, podružnica Banja Luka, organizatora Orguljaškog festivala Banja Luka 2022. Srdačno vas pozdravljam i uistinu zahvaljujem na ukazanom povjerenju. Poseban pozdrav i dobrodošlicu želim zamjeniku banjalučkog muftije i gospodinu Borisu Efendiji Komšiću. U svjetlu 120. obljetnice osnutka rada Hrvatskog kulturnog društva Napredak, osobita nam je želja bila ne samo nastaviti, nego dodatno unaprijediti napretkovu plemenitu misiju. Misiju kulture, dijaloga, mira, misiju razvoja znanja i obrazovanja. Stoga smo prošle godine i pokrenuli festival ovoga tipa u nimalo lakim uvjetima, kada je cijeli svijet bio pogođen pandemijom COVID-19. A teško da može biti što ljepše od onog utemeljenog na kraljici glazbe u tako surovom vremenu. Banjalučki orguljaški festival večeras otvaramo u umjetničko-arhitektonskoj, a ujedno i kulturno-povijesnoj raskoši glasovite i grandiozne Banjalučke crkve Marija Zvijezda, nekadašnje slavne i u svijetu najveće turističke opatije. No rijetko se, dragi prijatelji i cijenjeni uzvanici, koji grad u Bosni i Hercegovini može pohvaliti da na svom području ima nekoliko raznolikih tipova orgulja, kao što to može Banja Luka, koje to bogatstvo daje posebnu vrijednost, kako onu kulturološku, tako i identitetsku. Stoga s ovog bajkovitog mjesta dužnost mi je istodobno zahvaliti svima koji su pridonijeli ostvarenju ovoga projekta. Ponajprije pater Zvonki Topiću, zatim pater Tomislavu Topiću, rektoru katedrale Svetog Bonaventure, velečasnu peri Ivanu Grgiću i župniku banjalučkog velečasnu Vladislavu Žarku Ašaku, kao i središnjoj upravi Hrvatskog kulturnog društva Napredak na čelu sa doktorom Nikolom Čičom, premijeru Hercegovačko-neretvanske županije gospodinu Hercegu, direktoru sekretarijata za rashodna lica i migracije gospodinu Čordašu, direktoru sekretarijata za vjere vlade Republike Srpske gospodinu Davidoviću, pomoćniku ministra Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice gospodinu Belju i na kraju posebna zahvala ide onom generalnom pokrovitelju bez koga mi večeras i ne bismo bili ovdje, a to je dopredsjednik Republike Srpske gospodin Josip Jirković. A sada, dragi prijatelji, želim da kroz ova 3 dana kraljica instrumenata svojim zvukom vibrira čitavim prostorom, noseći nas daleko od svake sumorne svakodnevice i barem na kratko ova banjalučka orguljaška bajka postane dijelom naše stvarnosti. Sada bih pozvala gospodina Zorana Priličića, generalnog konzula Republike Hrvatske u Banja Luci, da nam se obrati i proglasi festival otvoren. Hvala vam. Poštovana Ružice, poštovani gosti i uzvanici, danas mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da sam ovdje u ovoj trapističkoj crkvi Marija Zvijezda, doista jednom spomeniku i baštini koja puno je govorila, govori i ja mislim da će tek govoriti. Upravo ovaj orguljaški festival koji postaje tradicija u Banja Luci, mislim da će još više govoriti o ovome ovdje području i sve ono što treba biti rečeno o tome. Ružica je vrlo lijepo rekla storiju, genezu i sve ostalo. Ja neću puno duljiti, treba večeras pustiti da glazba govori i priča, tako da još jednom pozdravljam ovaj festival. Hvala Hrvatskom kulturnom društvu Napredak, maestru virtuozu Edmundu, koji doista uvijek s veseljem i radošću dolazi u Banja Luku, i svim ostalim glazbenim umjetnicima. Večeras su tu Lidija, Lucija, virtuozi, umjetnice koje će doista dočarati glazbom ono što treba da znamo, da vidimo i što ćemo znati. Hvala još jednom. Otvaram orguljaški festival.
redovnicima koji su ustupili ovu predivnu crkvu za večerašnji koncert. Hvala svim uzvanicima i meni bi bilo najdraže da ovaj cijeli festival zapravo postane dio kulturnog identiteta grada Banja Luke i vjerujem da hoće. Hvala mojim kolegicama, kojima čestitam od srca i nadam se da nas možete već pratiti sutra i prekosutra u katedrali i u Župnoj crkvi dolje u Banja Luci. Hvala. Sada ćemo